zapravo da njima da sami provode taj postupak i zapravo utvrde. Novinar ne želi otkriti svoj izvor, kako to doznam? Pa tu bi svakako po meni trebalo utvrditi ko je bio u kontaktu, u dodiru s tim informacijama koje su javno objavljene. Koji su ti sudionici u postupku. Prije svega se ovdje referiramo na sudionike postupka. Zna se zapravo u postupku ko su sudionici. Dakle, od tužitelja, policije, stranaka, njihovih branitelja. Zapravo stvar postupanja policije i tužiteljstva koje bi to trenutku trebalo, ovisno o tome kako se propiše samo kazneno djelo, trebalo bi utvrditi ko je imao doticaja sa tim informacijama, tim podacima koje su u javnosti. Ove poruke očito cure iz predmeta Žalac. Šta je tu tajno? Pa ja ne znam na što konkretno mislite i kako je malo specificirano. Ove poruke koje sad zadnjih dana čitamo, zbog koji se očito i mijenja zakon, šta je tajno? Ja ne znam zašto, mislim, ne mogu to komentirati. Predmet Žalac, niti sadržaj predmeta Žalac, niti sadržaj spisa, niti dokaznih radnji. Dakle, mi smo zapravo, rekao sam, u više navrata o tome raspravljali, nije ovdje ništa sad novo, niti jedan novi moment.